Svetski dan srca je manifestacija od opšte društvenog značaja koja se od 2000. svake godine obeležava u celom svetu sa ciljem da se poveća nivo svesti stanovništva o tome da se oboljevanje i umiranje od kardiovaskularnih bolesti može sprečiti uvođenjem zdravih stilova života. Ovaj dan obeležen je i u Novom pazaru. Svaki godine u svetu od bolesti srce i krvnih sudova mozga umire oko 17 miliona ljudi što stavlja ovaj uzrok smrti na vodeće mesto. Svetski dan srce u Novom pazaru organizovan je u saradnji Zavoda za javno zdravlje, doma zdravlja, medicinske škole i udruženja dijabetičara. Znači, svi smo ovdje došli danas da podsjetimo i građani i one koji su već oboleli od kardiovaskularnih bolesti, koliko je ova bolest važna koliko je učestala, znači to je i dalje vodeći uzrok smrti, 17,5 milijuna svake godine oboli u svijetu prognozira se po statističkim proračunima da će taj broj do 2030. biti, do 2030 biti 23 milijuna već da ukažemo na faktore rizika koji su jako bitni a na koje možemo uticati i evo danas smo tu da ih još malo podučimo, edukujemo ovaj, da im izborimo pritisak Glikemiju. I ove godine znači, učenici medicinske škole priključili su se akciji obeležavanja Svjetskog dana srca. Oni su uz podršku svojih nastavnica zdravstvene nege kao i direktorke škole izašli danas ovdje na gradski trg i kao što ste mogli da vidite građanima smo merili krvni pritisak, delili smo flajere i brošure. Građane smo informisali o tome koji su to faktori rizika koji utiču na nastanak kardiovaskularnih bolesti i kako da te faktore eliminišu povodom obilježavanja dana srca na poziv doma zdravlja mi i udruženje dijabetičara novog pazara je uzelo učešće u ovoj današnjoj akciji po, posebno učešće smo omogućili doniranjem određenog broja tračica za merenje glikemije a što se tiče same bolesti kardiovaskularnih bolesti dijabetis je usko uskoj sprezi sa kardiovaskularnim bolestima, tako da smo i mi danas uzeli aktivno učešće u ovoj akciji. Svetski dan srca ustanovljen je kako bi se njegovim obeležavanjem povećalo znanje o rizicima i unapredile mere prevencije. Zato se ovog 29. septembra Svetski dan srca obeležava pod sloganom Osnažite svoj život, volite svoje srce.